Zdravo svima. Za sve one koji me prvi put gledaju, ja sam Altijana Hotović, licencirani bioenergoterapeut po metodi Zdenka Domančića. Danas mi je u gostima Dragana Misimović, profesorica matematike i moja dugogodišnja prijateljica iz gimnazije. Ćao svima. Došla iz Bosanske Gradiške na moj poziv u Austriju da zajedno dočekamo novu godinu i ispratimo staru. Prije podne snimili smo video na temu iskustvo o bioenergiji i imali smo neki tehnički poteškoća, a ostavili smo zbog sadržaja i impresije koja je neponovljiva. U tom videu propustili smo još jednu temu, možda i namjerno, jer zahtjeva jednostavno prostor za sebe. Riječ je o svjetlosnim bićima ili orbovima. Orbovi su najčešće svjetlijeće energetske kugle. Mnogi su ih zabilježili na svojim fotografijama. Oni mogu da mijenjaju oblik i boje. Neki kažu da su to vrata, portali kroz koji prolazi energija koja je potrebna u onom obliku, osobi ili okruženju gdje se oni pojavljuju. Neki kažu da su to anđeli, duhovi, svjetleća tijela. Sve je, bilo kako bilo, otvorite se za ove frekvencije i kročite u dimenziju gdje je sve moguće. Pojavljivanje ovih orbova ukazuje i na to da smo mi spremni. Spremni da vidimo svijet energetskim očima. Ne postoji osoba koja sa više impresije priča o tome i zato ćemo da prepustimo riječ Dragani. Dragana, kako je na tebe uticalo to kada sam ja spomenula da u toku bioterapije je zabilježeno na snimcima da se u tom okruženju pojavljuju orbovi ili svjetlosna bića? Pa kad si ti prvi put pomenula meni svjetlosna bića, ja sam stvarno mislila da je to previše nevjerovatno, da ne kažem da si malo šašala. Prosto ne može biti da to postoji. Jedna si prihvatila temu bioenergije, da. Ovo ti je bilo previše. Da, to mi je stvarno bilo previše. Kakva svjetlosna bića tu oko nas, a nikad ih niko nije vidio, mislim, stvarno je bilo previše šašalo. Međutim, nedugo nakon toga, moja snaha Božana me zove da prisustvujem seansi njenog sina, jer kako ona kaže, oko dječaka stalno nešto prolijeće. Tog dana se mijenjaju mnoga moja uvjerenja. Ja odlazim kod Božane, njen sin je već u svojoj bio seansi na daljinu sa Altijanom. I u toj kući, u tom stanu je bilo toliko pozitivne energije da se ona zaista mogla vidjeti. Na sve strane po stanu su prolijetale svjetleće kugle. Ja sam stvarno bila fascinirana. Da ne spominjem da mi je to bio jedan težak period, ružni dani u životu, da sam došla jako tužna kod Božane, a vratila sam se toliko srećna da ja prosto nisam mogla normalno hodati, sve sam poskakivala od zemlje dok sam hodala. Što je još bolje, nakon nekog vremena, ja sam počela da primjećujem iste te svjetlosne kugle u svom stanu, u svom domu. Dakle, moj stan je sada prepun svjetlosnih bića. Mi imamo naša svjetlosna bića, moj telefon je prepun snimaka te pojave, te energije. Koja ćemo odabrati i staviti u komentaru ispod ovog videa, da i vi vidite da to postoji. Da, baš tako. I ja, i moja djeca, i moj muž, mi smo stvarno presrećni jer smo spoznali taj jedan duhovni, energetski svijet koji stvarno postoji, a za koji sam ja stvarno bila ubeđena da ne postoji. Još kad znamo da se svjetlosna bića javljaju na mjestima gdje je pozitivna energija, gdje je ljubav, gdje je nešto lijepo, onda su nam oni stvarno potvrda da smo na dobrom putu, da nas univerzum podržava i da samo tako treba da nastavimo. Meni je bilo jedino simpatično
kad si ti to prenijela, meni se toliko impresije kao vidjela sam ta sleto slabića i kao da je to nešto novo. Ja tebi kažem, Dragana, ali ja sam ti pričala o tome. A ja ti kažem, kažeš, da, ali ovo su moja svjetlosna bića. A ona tvoja, ona tamo su tamo tvoje. Daleko. I to je bilo da, to. I stvarno ti hvala što si mi otkrila ovaj svijet. Molim li. A otkrićemo i vama. U linku u komentaru ispod. Komentarišite, pitajte, dijelite i hvala vam na podršci. Sretna nova! Sretna nova! Ćao!